Dobar dan i pozdrav svim gledateljima i gledateljicama Sveučilišne televizije Fakulteta u Mostaru. Moje ime je Karlo Čulum i voditelj sam TV emisije Alumni Sveučilišta u Mostaru. Moj današnji gost je alumnist informacijskih znanosti te magistar istih Petar Zelenika. Petre, hvala ti na odazivu. Dobar dan Karlo, vama i hvala vama na poziv. Možeš li nam reći nešto više o sebi i o svome školovanju, što te potaklo da upišeš informacijske znanosti? Pa evo, prije svega, znači, Petar Zelenika, rođen i odrastao u Mostaru, 25 godina i evo, prošlog prosinca završio sam diplomski studij na Filozofskom fakultetu informacijskih znanosti i tu sam stekao naziv magistra informacijskih znanosti. Nekako, čitav moj život bio sam veliki fanatik oko računala i srednja škola koju sam završio vezana za to, elektrotehnička u Mostaru, smjer tehničar za računalstvo, tako da sam već u tim nekim godinama shvatio da će to biti neki moj poziv. I baš se sjećam kad sam bio četvrti razred u srednjoj školi, Filozofski fakultet je držao dane otvorenih vrata i sa svojim kolegama sam posjetio tako malo i bio je priča o informacijskim znanostima. Bio je gost jedan profesor iz Zagreba, ne mogu mu se sad sjetiti imena, ali znam da je pričao o 3D modeliranju i bilo je jako zanimljivo i malo smo pričali sa tadašnjim studentima informacijskih znanosti i ne znam zašto, ali nešto u njihovim riječima je potaklo mene da to upišem. Tada je to bio relativno mladi studij, ali evo, na glasu je bio kako ima dosta profesora iz Hrvatske koji su itekako poznati i sve je to nekako kulminiralo ka tome da ja to upišem. Danas se ne kajem zbog te odluke. Znači, puno prije si znao da ćeš se našao se u tome i odlučio da se to biti tvoj smjer? Pa da, bilo je tu par fakulteta sa IT predznakom u kombinaciji, ali eto, ne znam, taj valjda susret, ta otvorena vrata koja su bila i taj razgovor sa tim tadašnjim kolegama koji su sad neki od asistenata na upravo tom studiju je bio prekretnica u mojoj odluci. Kako bi laički objasnio budućim studentima što su informacijske znanosti, te što taj sami faks donosi? Da, pa evo, citirao bih jednog profesora Davida Williamsona sa Cornell University u Americi, koji je definirao informacijske znanosti kao dodirnu točku čovjeka sa računalstvom. Eto, znači, informacijske znanosti pomažu nekako da približe čovjeka danas, bio to školovani ili ne školovani, sa nekakvim modernim IT svijetom i sa svime što taj IT svijet nudi. Možeš li na primjeru sebe pojasniti što je tebi Fakultet informacijskih znanosti donio, te što može donijeti budućim studentima? Pa ovako, studij informacijskih znanosti pomaže u tome da ako ste neodlučni što se tiče IT svijeta, a IT svijet je danas stvarno širok pojam, i ja sam bio neodlučan, završio sam tu srednju školu, imao sam nekako predznanje, ali nisam i dalje shvaćao gdje bi mogao moj put ići u IT-u i zbog toga mislim da je studij informacijskih znanosti itekako dobar, zato što u prve tri godine na preddiplomskom filtrira studente, pokazuje im sve vrste IT-a, dok kasnije na diplomskom studiju pomoću tog silabusa koji je dosta interaktivan i fleksibilan, studenti mogu odabrati gdje se vide, a gdje se ne vide. Tako da, evo, mogu spomenuti, znači, diplomski studij informacijskih znanosti ima tri smjera. Prvi smjer je jednopredmetni i to je istraživački smjer, odnosno informatika. Drugi smjer je informatologija i on se studira dvopredmetno i on je više nastavnički smjer, znači kompetencije za nastavnika. I treći smjer je bibliotekarstvo, on se može studirati jednopredmetno i dvopredmetno i tu imamo naravno kompetencije za rad u biblioteci i tako dalje. Ono što želim još spomenuti, ja sam završio jednopredmetni, odnosno istraživački smjer, to je smjer informatika. I mi koji taj smjer završimo imamo mogućnost da položimo nastavničke predmete i steknemo nastavničku kompetenciju ako je to volja nekoga, jer se to ne može steći ako se studira jednopredmetno. Dok je studentima na dvopredmetnom to omogućeno i automatski ide kao dvopredmetni smjer i nastavničke kompetencije su u tome. Rekao si da si završio informatiku, pa sada koliko se ti pronašao u tome, koliko ti je bilo teško?
Da, završio sam, znači, taj istraživački smjer koji se naziva informatika i bilo je jako zanimljivo, bilo je izazovnih trenutaka, ali nekako svidjelo mi se, imali smo dosta gostujućih profesora iz Zagreba i stvarno se osjeti da su ti ljudi imaju to u malom prstu, što bi se reklo, i pomažu. I nekako je meni pomoglo dosta dobra komunikacija sa asistentima i sa profesorima, a tome se mogu zahvaliti klubu studenata informacijskih znanosti koji evo djeluje već 8 godina. Bio sam član njega tijekom svog studiranja i tu mi je jako pomoglo. Klub studenata ima mnogo aktivnosti za studente informacijskih znanosti, a ona koja je meni posebno draga je program mentorstva, gdje stariji studenti dobiju, tako reći, mlađeg studenta i budu mu mentor tijekom studiranja, dostupni za svakakva pitanja, kao neka vrsta starijeg brata ili sestre. U današnje vrijeme informatička pismenost je jako, jako važna. Možeš li mi ti malo pojasniti što znači biti informatički pismen i koliko je to zapravo danas dok se sve digitalizira povodom razvoja novih tehnologija, koliko je to zapravo važno? Moram reći da je to jako široko pitanje, ali i dosta izazovno. I ja osobno smatram da danas treba biti nekako naoružan svim vrstama pismenosti i da se svaka veže uz drugu. Ne možeš samo biti osnovna pismenost kao ni samo računalna, nego imamo tu i medijsku i informatičku. Jednostavno, danas se to traži i istinski mislim da je to potrebno u svim sferama, počevši od ovih najmlađih, pa tako i od ovih najstarijih koji su možda odrasli u nekom drugom vremenu, ali istinski mislim da je to potrebno za društvo koje dolazi, naše mlade, a i za ove starije, na primjer ova situacija sa koronavirusom, gdje je mnogo posla školovanja prešlo u online svijet, pa su mnogi imali problema sa prilagodbom na to. Mislim da bi nekakve edukacije, tečajevi o snalaženju u IT svijetu pomogli da se takve situacije u budućnosti izbjegnu. Kako bi ti informatiku, pošto je to bitan dio današnjega svijeta, kako bi je približio studentima? Pa evo, igrom slučaja, bio sam nedavno na jednom programu od američke vlade, gdje sam zajedno sa 29 ostalih mladih iz BiH sudjelovao na 5 tjedana na edukaciji na sveučilištu u Nebraski, u gradu Omaha, i tu sam imao za svoj projekt cilj kako pomoći osnovnoškolcima u gradu Mostaru da povećamo svijest o opasnosti na internetu. I opasnost na internetu je jedan od većih problema i tijekom tih istraživanja naletio sam baš na jedan podatak gdje je nedavno provedeno jedno istraživanje u BiH u kojem je 60% roditelja u tom istraživanju reklo da uopće ne zna što njihova djeca rade, pod time mislim na osnovno školce i malu djecu na internetu. I u istom tom istraživanju 38% roditelja je reklo da ne misli da uopće postoji nasilje na internetu, konkretno u BiH. Tako da mislim da to nisu baš dobre brojke. I opet se vraćam na ono, potrebno educirati i roditelje i mlado i staro, a informatika je neka polazna točka za mlađu ekipu, tako da nadam se da će informatika biti po meni odmah od prvog razreda osnovne škole. Spomenuo si bio u Americi, kakva si iskustva, da li stekao neka nova prijateljstva, možeš li sporediti možda mentalitet ovdje i tamo, koji su neke, pretpostavljam da si doživio kulturalni šok kad si došao tamo? Moram ti opisati da se još oporavljam. Evo, to je bilo nedavno, prošli mjesec, ali još se oporavljam. Baš sam pod dojmom, bilo mi je super i taj njihov način biti student u Americi, to je ostvarenje jednog sna za mene i nekako je to bilo kao iz filma. Dosta su drugačiji, dosta je to drugačiji sistem i ljudi i svega, ali definitivno otvorilo mi je vidike. I ono što mogu spomenuti sada i što govorim kolegama, studentima, da iskoriste sve mogućnosti koje se nude kad si student, jer je puno lakše otići na bilo kakvu razmjenu i potpuno vidjeti jednu drugu sferu života, pa i studentskog i običnog, tako da definitivno podržavam bilo kakav oblik razmjena koji se nudi kad si student. Znači, zadovoljno si vremenom provedeno u Americi? Da, volio bi da još duže. Osim strasti prema informatici, dijeliš još strasti prema ičemu? Pa ovako, imam neki strasti, to su sport, veliki sam fan sporta, nogomet, općenito, to mi je baš slaba točka.
mnogo, mnogo vremena provodim Fantasy Premier League koji je povezan usko s nogometom, ali pored sporta nešto što me istinski zanima i što mogu reći da je moja strast je e-sports i radim kao u slobodno vrijeme kao komentator na nekim e-sports događajima i evo mogu reći kako mi je drago vidjeti da sveučilište u Mostaru ide u smjeru e-sportsa i vidim da se polako radi ka tome i drago mi je da se malo budi svijest jer istinski mislim da e-sport za one koji ne znaju je kompetitivno igranje video igara, jedan realan oblik zabave i natjecanja i siguran sam da će biti sve popularniji u vremenu koji dolazi, a pored toga svega akademski moram spomenuti da sam znači tijekom studiranja na studiju informacijskih znanosti pored kluba studenata kojeg sam spomenuo, alumni klub koji evo želio bih spomenuti, to je klub koji djeluje već 2 godine. Ta ideja se rodila u veljači 2020. i realizirala se malo kasnije te godine i to je klub koji spaja sve studente informacijskih znanosti. On služi da se da nekakva mreža studenata, oni studenti koji su bili u klubu tijekom studiranja u klubu studenata nastave u alumni klubu i taj alumni klub služi kao nekakva mreža budućih poslodavaca i spajanja studenata koji su završili svoj put, ali i dalje stoje na raspolaganju mladim studentima i upravo naš alumni klub informacijskih znanosti organizira razna interaktivna predavanja na kojima su pozvani i svi studenti općenito sveučilišta, ne moraju biti sa informacijskih znanosti i mislim da je to jedan super nekako jedan super način engagementa, što bi rekli kolege Amerikanci, i stvaranja nekakvog communitya. Za kraj, imaš li kakvu poruku za buduće, odnosno za sadašnje studente? Pa za sadašnje imam definitivno da uživaju u ovim danima studentskim, to su prelijepi dani i da naravno iskoriste sve ove mogućnosti razmjena. A za buduće studente svakako mislim da je Mostar igra dobru ulogu kao studentski grad i da se razvija u dobrom smjeru i općenito mogu reći za studente, to jest za srednjoškolce koji se misle i ljude koji žele upisati fakultet da bi studij informacijskih znanosti mogao dati neke odgovore njima koji se možda kod njih postavljaju, ali isto tako siguran sam da klub studenata informacijskih znanosti kao i alumni klub koji su dosta aktivni na društvenim mrežama stoje na raspolaganju po tom pitanju i da će vrlo rado odgovoriti i ovom prilikom bi pozvao i sve zainteresirane da se zaprate alumni klub jer će on sigurno dati neke odgovore i događaje koji bi mogli dati neka pojašnjenja o tome što su informacijske znanosti u boljem svjetlu. Petre, hvala ti što si bio moj gost. Hvala ti na vremenu izdvojenom. Nadam se da ćemo opet odraditi neko informativno gostovanje te ti želim svu sreću u ostvarenju tvojih ciljeva. Hvala vama, Karlo, na pozivu i vrlo rado ću se odazvati ponovno. Poštovani gledatelji i gledateljice, hvala vam što ste gledali prvu emisiju Alumni sveučilišta u Mostaru. Do idućeg puta, lijep pozdrav!